Danas smo se našli ovdje na Kalniku kako bi nekolicini osoba s invaliditetom, članova sekcije Zdravi stilovi života, omogućili uvid u neke od planinarskih aktivnosti koje namjeravamo kasnije s njima raditi. Danas su probali malo penjanje na stijeni, probali su malo ferate i mislim da je to dobra osnova za daljnji rad i nadam se da će se kroz projekt i inicijativu Planinarenje i penjanje za sve, koja je namijenjena za osobe s invaliditetom, takvi projekti dalje nastaviti razvijati. Odradili smo jedan predobar izlet, završen izlet, to je via feratu na Kalniku. Bilo nas je 3 luke, već su prošli i nadam se da ćemo u buduće nastaviti suradnju. Poseban orijentir i posebna strateški pristup HPS-a je otvoriti hrvatsko planinarstvo i napraviti jednu ozbiljnu inkluziju osobama sa invaliditetom. Zahvaljujući brojnim volonterima, zahvaljujući značajnim sredstvima koje ulaže u Hrvatski planinarski savez, ne samo u ovaj događaj nego kroz cijeli projekt, učinit ćemo i činit ćemo dalje na tome da što više ljudi uključimo u ovaj naš prekrasan planinski svijet.